Hrvatskog predsjednika dočekali su načelnik Tomislav grada Ivan Buntić i predsjednik općinskog vijeća Ilija Papić. Nakon sastanka uputili su se prema Franjevačkom samostanu i muzeju Fra Jozo Križić. Naravno, nije izostala niti kratka kavica u jednom lokalnom kafiću. Iznimno mi je drago, ugodno se ovdje osjećam. Ovaj samostan ima veliku simboličku važnost za hrvatski narod, naciju. Prema legendi zna se da je prema legendi, ali legende puno znače, da je ovdje okrunjen kralj Tomislav. Za nekoliko godina će biti 1100. godišnjica tog događaja i domaćini kažu da će to na dostojan i europski način obilježiti, da se vidi da smo europska kultura. Načelnik Tomislav grada Ivan Buntić zahvalio se Milanoviću na posjetu i na potpori koju pruža hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Razgovarali smo o svakodnevnim stvarima koje nas muče i također spomenuli 1100. godišnjicu krunidbe kralja Tomislava, gdje smo ponudili pokroviteljstvo na jednim takvim događajem. I evo, gospodine predsjedniče, nadamo se još više posjeta i Tomislav gradu i okolnim hrvatskim mjestima. Zoranu Milanoviću ovo je prvi službeni posjet našoj zemlji u predsjedničkoj ulozi, a protekla dva dana posjetio je Vitez, Mostar i Ljubuški.